Danas, 16. travnja, 31. je obljetnica ratnih zločina počinjenih u Ahmićima pored Viteza u Bosni i Hercegovini. Ratni zločin u Ahmićima jedan je od najpoznatijih i najokrutnijih zločina počinjenih u ratovima na području bivše Jugoslavije. Ujedno to je i najveći pojedinačni zločin počinjen tokom bošnjačko-hrvatskog sukoba u Bosni i Hercegovini. Ubijeno je 116 osoba, a kuće i džamije sravnjene su sa zemljom. U ranim jutarnjim satima na današnji dan napad na srednje bosansko mjesto izvele su lokalne postrojbe HVO-a. Uslijedilo je pažljivo planirano i sustavno provođeno poricanje i prikrivanje zločina, a zataškavanje se nastavilo i nakon rata. Haški sud je zločine u ovom mjestu okarakterizirao zločinom protiv čovječnosti. Među ostalima, Dario Kordić osuđen je po zapovjednoj odgovornosti na 25 godina za ratne zločine počinjene u središnjoj Bosni, uključujući i Ahmiće. Haški tribunal je ustanovio da je zločin počinjen u okviru međunarodnog oružanog sukoba između Republike Bosne i Hercegovine i Republike Hrvatske. Pravomoćno je potvrđeno da je Hrvatska ostvarivala sveobuhvatnu kontrolu nad HVO-om te rukovodila u planiranju, koordinaciji i organizaciji HVO-a. Ahmići su vrh ledenog brijega svih ratnih i nacionalističko-ekspanzionističkih politika Hrvatske prema Bosni i Hercegovini. Odnos prema ovom ratnom zločinu primjer je hrvatskog odnosa prema suočavanju s prošlošću. Smatramo da se regionalna suradnja, poštovanje i solidarnost jedino mogu izgrađivati ako prošlosti pristupamo iskreno i odgovorno. No i poslije tri desetljeća u Hrvatskoj ne vidimo pomake u smjeru preuzimanja odgovornosti za zločine počinjene u njeno ime. Zabrinjavaju nas i prošlogodišnje izjave osuđenog Darija Kordića, koji je rekao da bi sve ponovio, ni sekunde ne bi zamijenio, te da je svaka sekunda vrijedila. Darija Kordića neki proglašavaju korak od sveca, koji je uzor katoličkim muževima, kako je rekao sisački nadbiskup. Neprihvatljivo nam je rehabilitiranje ratnih zločinaca, neprihvatljivo nam je da se ratni zločini sustavno relativiziraju, negiraju i umanjuju. Zabrinjava nas muk hrvatske političke javnosti na ovakve istupe. Izjavu je osudio Europski parlament, ali odlikovanja Kordiću još nisu oduzeta. Već godinu dana iščekujemo odgovor grada Zagreba da podrži našu inicijativu o imenovanju trga u znak sjećanja na ahmičke žrtve. Trg posvećen ahmičkim žrtvama bi svojim postojanjem doprinosio prevenciji zločina, osvještavanju javnosti i educiranju mladih generacija. Važan je i zbog žrtava, ali i zbog ljudi kao što je Dario Kordić, koji održavaju nacionalističke sukobe i utiru put mogućim novim ratnim strahotama. Sve suprotno od našeg zahtjeva negira ratne zločine i onemogućuje politiku odgovornosti. Zato i ove godine tražimo od vlasti grada Zagreba da pozitivno odgovori na našu inicijativu. Zločini se nikako ne smiju zaboraviti, upravo zato da se ne bi ponovili. Svojom inicijativom i ovom akcijom, ne u naše ime, želimo ohrabriti građane i društvo da se suoče s masivnim kršenjem ljudskih prava koja su se dogodila, a imenovanje trga tome vrlo konkretno i trajno pridonosi.